parlamentat. Dost ludo. Nego jesi ti vidio kako je arenu napunila 5 puta pjevačica koja je rodom iz Hrvatske? Da, rodom iz Hrvatske. Rodom iz Hrvatske, iz Belog Manastira došla žena i 5 puta napunila arenu. Jel možeš vjerovati da neko koji je rodom iz Hrvatske može 5 puta napuniti arenu? Pa to je ta hrvatska kultura. Pa to je ta naša uljudba. I gosti su bili, zaključujem, posjetitelji Hrvati sve. Je, sve Hrvati jer su Srbi se pripremaju za izbore 17. pa nisu imali vremena. Ali kažem, ovo je veliki dan za hrvatsku kulturu. Ja mislim da iskreno u povijesti, ako su barem brojke točne, ja mislim da dakle Tuđman broj 1... Da. I onda sada Aleksandra, kraljica Aleksandra. Da. S tim da malo nije fair to uspoređivati jer nije postojala arena za vrijeme Tuđmana, ali da je postojala nekim čujem, on bi to sigurno bar 7-8 puta. Nakon. 6 puta sigurno, da. 6 puta bi mogla. Da. To je ono, opći sabor HDZ-a, to je 250.000 ljudi. Kužiš. To je isto velika kultura, dakle pobjeda kulture ovaj tjedan. Apsolutno. To možemo sve zahvaliti našem velikom meceni Medičiju. Da, naše braće Pripuz. Naše braće Pripuz koji, dakle, kulturno, čudo hrvatske kulture. Čudo hrvatske, evo, kažem, prekrasan tjedan. Lijep koman. Mm-hmm. Dobro nas našli. Blagdani se zahuktavaju, nikad više slavlja, nikad više čestitosti i blagostanja. Evo, Jan, pusti nam neki snježni Božić da počne malo polagano padati. Kako je? Skupo je. Ali svi vi to samo kritizirate što je skupo. Znate vi što znači da je sve 20%, 30%, 40%, 50% skuplje? Dakle, mislim, to ovisi o artiklu. I super je što je artikl. Što je to? Čakavci? Čakavci, štokavci, kakavci. Jesmo to uzeli od Turaka, uzeli od Italijana, uzeli od Njemaca. Mislim, super su mi te tuđice, jel da? Kao, nije naše, tuđe je. Mi smo to samo uzeli. I sad je naše. Ali nek se pamti da je bilo tuđe. Ali što će nam tuđe? Da ne možemo ove blagdanske holiday dane proslaviti da dajemo. I svi očekujemo neke darove. I zato je ta vaša kritika cijene kriva. Sad su skuplji darovi, dakle darovi koje mi dobijemo vrijede više. Dakle, ljudi vas vole više. Kad roditelj plati djetetu germknedlu, kad vas netko izvede na spoj na advent, da pa plati počasti, to je sad stvarna žrtva, ljubav i kapitalizam. A znamo da je prvo pravilo i žrtve i ljubavi i kapitalizma imati više od jednog jogurta. Pa dok čekamo djetešce Isusa, djeda Mraza, djeda Božićnjaka, Kris Kringla i Santa Clausa, idemo vidjeti što nam je donio prvi onaj koji ide po redu. A sada malo o Svetom Nikoli. Čestitka usput svima onima koji slave danas imendan. Zoološki vrt grada Zagreba je posjetio Nikola koji je donio pregršt darova, zabave i veselja za dječje adventsko događanje koje će se pamtiti. To će se sve događati danas i sutra. Nikola je za oba dana pripremio pravu blagdansku zabavnu, ali i poučnu poslasticu sastavljenu od mnoštva igara i kvizova, plesa, gledanja sjajnih predstava, edukativnih, interaktivnih radionica u kojima mogu sudjelovati i roditelji. Sveti Nikola, biskup donosi darove. Da, ulazi po noći kroz dimljak. Kako odlična priča. I on u sebe ima demona Krampusa. Demona. Dakle, biskup i demon skupa idu do te djece, ulaze kroz prozore, kroz dimljak, kroz podrom, diraju ti njihove čizmice. Dakle, tako to mi slavimo 6. prosinca. Kakva prekrasna priča. Vi sigurno ni ne znate koliko je hardcore taj Nikola. On je toliko moćan klerik da fura demona sa sobom. Koji, ako ste bili zločisto dijete, on vas baci u vreću i to je swift action i onda u toj vreći vas pukne regresija, smanjite se, ali vam odjećaj cijeli gir se ne smanji. Dakle, ono, malo dijete postanete. Dakle, govorimo o dječjoj traumi, tim se bavi Sveti Nikola, a njega to ne bedira jer on je hardcore. Dakle, on je naš malo Azijac, legenda, kaže naravno da je otputovao u Palestinu kako ne bi postao biskup i to je hrabro, tko danas ide u Palestinu. Roditelji su mu umrli od pandemije, ili kako bi rekli na prvom Nicejskom saboru, od plandemije. Pa sam onda on vratio doma na obale svoje Likije i tamo su se svećenici dogovorili, kad je umro stari biskup, da prva osoba koja ušeće u grad postane biskup. Šta?
Dakle, koji likovi? Je li to neka tradicija u Likiji? Nije. Dakle, oni su samo zabrijali da kao prva osoba koja ušeće u grad, taj dan, bit će novi biskup. Što su bili pijani? To neka fora bila. Možda je bila njihova kritika crkve. Kao, eto vam biskup, bilo tko to može biti. I tko je prvi ušetao, djeco? Ne, nije Krampus, premda bi to bila puno bolja priča. Tako je, djeco, Nikola je prvi ušetao i nije on želio biti biskup, tako kaže legenda. Nije on želio tu moć, slavu, ni čuda, ni pare. Zapravo, ovo da su svećenici odlučili da prva osoba koja ušeće postane biskup ima totalno smisla, jer tim su pokazali svoju vjeru u Božju providnost. I Bog im je dao Nikolu. Nikolu koji je onda samo molio i pomagao ljudima, dijelio im zlato. Otkud mu zlato kao biskupu, a? Eto. Dakle, oživljavao je ukiseljenu djecu. Da, ukiseljenu. Mislim, nemamo sad vremena za sve detalje svake priče, ali uletavao je na suđenja i optuživao suce za korupciju. A? Tako da, on bi tražio od ljudi da se zakunu, da nikome neće reći da im pomaže. I nikad nije želio ni vlast, ni moć, samo pomaga drugima. I vidite, to je super. Zamislite koliko je moćan taj sveti Nikola. Pokloni i prokazivanje sudaca za korupciju. Tako, ocijenite koliko vam je donio sveti Nikola, koliko je bolje da se, recimo, sa Krampusom očeće do sudova i optužuje korumpirane suce. Dakle, to bi bio puno bolji dio legende. Da manje na 6. prosinca ulazi u naše kuće dok spavamo, a više o korupciji u društvu Nikola. I sretan imendan svima. Hvala. Što smo dobili za poklon? Proslava rođendana u skupom restoranu. Broj uzvanika nepoznat, cijena gotovo 1400 eura. Časti Europska unija. Zato je posumnjiči bivšu ministricu Gabrijelu Žalac u novoj istrazi. Premijer o tome pojma nema. Ne znam ništa o tome. Osim ovoga što sam pročitao, to je sve. Vi se iznenađili da je vaša ministrica tako prošla europskim novacima? Ne znam o tome ništa, osim onoga što je danas priopćeno. Imate li još nešto? Ne, ona nije u vladi već 4 godine. Ako nemate tu informaciju. Prvo, ja sam mislio da su ipak malo progresivniji u Europi, a ne da europski tužitelji prozivaju Žalac oko toga kako jede. Mislim, to je ovdje i kod nas nepristojno. Niste joj doktor. To kako neko jede nije za optuživanje. Sramite se. Drugo, Europa časti. Pa tako je. Što vi mislite da mi ne plaćamo nekim neumjerenicima u jelu i pilu u drugim zemljama Europske unije? Ha? Koji se u naše ime i na naš račun prežderavaju. I ne mislim ovo prežderavanje kao neki body shaming izraz, nisam ja europski tužitelj, nego kao na tono mentalitet, prežderavanje na tuđi račun. I sad možda ok, mi dobijamo malo više od Europske unije, pa realno nitko od nas to nikom ne plaća na račun nekome iz Portugala, Njemačke ili Danske. Ali ako nećemo uzeti mi, onda će uzeti neki Rumunj, Bugar, Slovak. A pod 3, premijer je nervozan. Kako divan poklon. Premijer je nervozan. Jeste primijetili? Kaže on, ona nije već u vladi 4 godine. I onda napravi stanku. Jego mu pukne. Ako nemate tu informaciju. Jer kao, glupo je pitanje. Novinari su idioti. Javnost koja očekuje od njega nekog normalnog europskog političara koji bi ju, dakle, smijenio davnih dana, koji bi izjavio da će napraviti čistku svih tih preždaravača na državni račun, koji će reći da mu je žao, jer je rekao da se radi o sposobnoj ministrici, jer bi znao da je europski političar on, a ne neka provincijska vukojebina njegovog uma, da je sposobnost i moral jednako dio sposobnosti. Dakle, to traje dulje moral nego džoli vožnja. No naš premijer, kakav je on već, ja mislim, primitiva, celjak, malo je priučenog bontona, punog prečica i slabe imitacije gospode, dakle, on to ne kaže. Nego on kaže, nije ministrica, drum roll, a ako niste imali informaciju, bdum, kakav si ti car, Andrej? Baš si kuba, imaš taj riz, rekli bi danas. Dominiraš. Cijeli kabinet baca drkicu na tebe, ali doslovno. Premijer lošom forom, cinizmom koji udara prema dolje, pokazuje da je nervozan. On voli kad glumi da zna, a mrzi kad mora ponavljati fraze da ne zna. Jer onda kao ispada budala i kukavica, kad se ne osudi komentirat, da je jedan njegov ministar ispao razbojnički white trash, rekli bi bili Hrvati. I nervozan je. I to je lijep poklon od svetog Nikole, to da je premijer nervozan, no Žalac je bila tek predjelo. Ej, ne možete tako pričati. Ne smijete bari šemat. Idemo na glavno jelo.
Proglas Tomislava Pokrovca s barikada i odgovor Andreju Plenkoviću na izjavu o ekstremistima koji su se infiltrirali među seljake zazvučao je kao samo sud svojih seljaka priznaje. Obzirom da je rekao da sam ja bravar, gospodine Plenkoviću, ja sam bravar, a strojo bravar je bio Josip Broz Tito koji je imao Jugoslaviju, koji je držao 50 godina, imao je 22 miliona stanovnika, izgradio je toliko toga da vi kada ste preuzeli Hrvatsku državu nakon rata niste to mogli ni održavati, a kamoli da ste nešto novo pravili. Čekaj. Ekstremisti koji slave Tita? Ha? Jel se to vraćaju partizani? Jel se to događa? Jurišaju traktorima prema Zagrebu. Sve bliže i bliže su. Premijer kaže ekstremisti. Oni odgovaraju, Tito je bio bolji. Ha? Kakav bi to pokon Svetog Nikole bio? Da Tomislav Pokrovac, nakon Matije Gupca, sad postane komunistički ekstremist. Mislim, barem tako tvrdi Plenković. Mislim, premijer je izjavio kako neki žele tamo rušiti državni poredak. Da, neki. Većina. I to ne prosvjednika, nego građana. Ali kao, ima ovi koji to žele ekstremno. Ne kao mi, koji doma ne radimo ništa po tom pitanju. Svi se nadaju da će se urušiti samo od sebe. Samo da evo ne pade na blagdan. Tomislav Pokrovac ogradio se od nekih izjava za ekstremizam prozvanog dvojca, no oni kaže nisu članovi stožera, ali jedan od njih je, tvrdi, bio čak s njima na sastanku u ministarstvu. Zato premijer nije čuo. To je bio. Je li to kako ste li odrebao? Nema pojma o kome se radi. Odavanje podataka iz izvješća SOA-e nije se svidjelo Zoranu Milanoviću, koji je pak podsjetio na 2014. šator i plinske boce. Jesam ja tad te ljude nazivao riječima koje on danas naziva nekolicinu čudnih tipova koji se da motaju u takvim ambijentima i šta ćemo sad, jer to razlog da se javnosti daju podaci iz dokumenata koji bi trebali biti nekakva diskrecija državnog vrha. Premijer Andrej Plenković izjavio da se u prosvjed svinjogojaca uključili pripadnici ekstremističke skupine koje su identificirale sigurnosne službe. Dakle, nije premijer nervozno samo nazvao ljude ekstremistima, nego je izašao sa izvješćem SOA-e koje kaže da postoje ekstremistička skupina koja se infiltrirala u svinjogojsku bunu. Ja stvarno ne znam gdje da počnem. Kako se zove ta ekstremistička skupina? Ili imaju neko super cool ime kao ISIS ili IRA ili Krmenadla? Mislim, jer imaju neki simbol, svoj neki dark web site gdje je naoružani do zuba prijeti terorističkim napadima. Mislim, zašto to nije po vijestima? Šta, ja bi to kliktao, svi bi to kliktali? I jel inače kod svinjogojca postoje uvijek kao ekstremistička skupina se pojave? Jer to zbog tog posla? Okružen se svinjama? Ha? Jer to malo prestresno za ljude? Pa počneš vidjeti svinje svugdje i u samom vrhu vlasti. Ili se radi više kao o slobodnim radikalima. Freelance ekstremistima koji se pridružuju u svakom prostoru gdje se nadaju da bi mogli malo sa nasilno ići rušiti ustavni poredak. Kao ne, nemojte pustiti ustavni poredak na miru, on nikome ništa nije napravio. Evo, s tim je izašao u javnost Plenković. U sukobu sa svinjogojcima. To je bio njegov glavni adut za javnu raspravu. Malo trznut ljude od ovog Grlića Radmana i monopola, od kritike njegovih ministara i projekta Slavonije. Trebalo je nešto drugo u eter bacit, reći da su to teroristi, dakle poslati poruku. Nervozno, ali neka igrokaz krene. Prije toga satima se nestrpljivo čekalo na zapisnik sastanka iz ministarstva s potpisom ministrice Vučković na dogovorene uvjete. A onda u 14 sati... Potpisnica ministrica Marija Vučković. Dolje kamerama. Dolje kamerama da se vidi. Time je ispunjen uvjet šefa stožera Tomislava Pokrovca za raspuštanje svih prosvjednih punktova. Možemo biti jednostavno zadovoljni na način da trebamo otići svojim kućama, da će ovaj tren raspustiti prosvjede na svima županijama koje su vani. Idemo se pripremiti za naš kršćanski blagdan Božić sa svojim obiteljima, sa svojom djecom. Gotovo je, idemo doma. Evo, premijer i ministrica su pristali na sve uvjete. Idemo doma, napokon biti sa svojim obiteljima, poklat par svinja, proslaviti naš blagdan, kršćanski Božić, za razliku od onog hinduističkog Božića. Dakle, pobjeda, buna je gotova, mislim, skoro ko zabuna. Vidite, kako su sad svi čekali na Brijano kao da je doček nove godine, da otkucava ponoć, ministrica kapitulira i slavlje može početi. Još im je i premijer dao svinjske polovice. Dakle, to diplomacija, politika, djela, a ne riječi, to je ono što je riješilo problem. Pa ispada skoro da je Plenković odradio nešto kao europski političar? Ili? Pozivam još jednom DORH
DORH pozivam, da obrate pozornost ozbiljnije na ekstremističke skupine u Hrvatskoj i obave svoju dužnost. To govorim jasno i glasno. Bez da kršim bilo koji propis, otkrivam državne tajne, nebuloze koje mi neki ljudi koji se nekada bavili time ili neki pravnici koji veze nemaju o čemu govorim, puštaju eter, su sve krive i netočne. Moja je zadaća kao premijera da upozorim javnost. Premijer ovo dugo nije radio. Dakle, dugo nije bio toliko nervozan. Što je on sad tu sve izjavio, djeluje više kao neki problem da je napravio, nego da je sve sredio. Vidio kako se, eto, kuju planovi u Europi, pa i on digao nogu da ju kuju. Dakle, prvo premijer upozorava DORH i policiju. On poziva DORH da radi bolje svoj posao. Da obrate pozornost malo ozbiljnije na ekstremističke skupine u Hrvatskoj. Jer vidite, DORH je neozbiljan po tom pitanju. Jer sve što radi DORH, Plenković zna. Mislim, to je implikacija, zar ne? On zna sve što radi DORH. Zato on zna da su oni neozbiljni. I sad imamo problem. Ili premijer zna sve što radi DORH, što je loše, ili premijer napada državne institucije, javno ih proziva i ruši vjeru u njih. Što je isto loše? Mislim, ovo je kao Die Hard, samo umjesto Brusa Willisa imamo Andreja Plenkovića u borbi protiv terorista. Mislim, to je očigledno njegova premijerova božićna fantazija. I sad premijer priča o ekstremistima zato jer, eto, nitko drugi ne sluša. Kako on kaže, DORH ne obavlja svoju dužnost. Policija ne obavlja svoju dužnost. SOA je doznala, premijer je pročitao i rekao, moram upozoriti javnost. Ne da dignem paniku ili sijem strah ili nas je možda nešto strah tih ljudi, ali da budemo svjesni da postoje ljudi u Hrvatskoj koji imaju i takve namjere, koji bi nasilnim metodama rušili ustavni poredak. Da, ne, premijer ne diže paniku i ne sije strah, nego želi da budemo svjesni, pošto smo, vidite, mi smo nesvjesni, mi nismo svjesni, mi kao narod nesvjesni smo da postoje ljudi koji imaju namjere da nasilnim metodama ruše ustavni poredak. A svi znamo da je ustavni poredak večna hero, kao kosi toranj u Pizi. I oni umjesto kao većina da drže, da ne padne, kao pazi, oni bi ga rušili i na novo izgradili, ali nasilno. Ajde da dobiješ na izborima, pa dobiješ legitimitet kao neki premijer, pa onda rušiš ustavni poredak mirnim putem. Dakle, to je to. Sad smo svjesni, probudili smo se iz kome. Premijer nam je objasnio da postoje ekstremisti kod nas, upozorio nas da DORH ne radi svoj posao. Pa, mislim, ja uopće ne znam tko bira ti ljudi u DORH-u. Ja bih volio da to dozna premijer, pa da ga pita što jesi ti neki glupan. Kakve ti ljudi tamo postavljaš da ne rade svoj posao? Sad, za razliku od premijera, on radi dobro svoj posao. I u momentu kad sam ja to rekao u nedjelju, svi vi ste odustali od intervjua s tim ljudima. Svi. Kak? Kak ste najedanput odustali i prosvjedi su nestali? Tako što smo razotkrili ih i raskrinkali do kraja. Aha, dakle, ti ljudi, ti isti ekstremisti, ti Proud Boys, su isto trebali dati intervjue. I onda su svi novinari otkazali. Kak. I prosvjedi su nestali. Zato jer smo ih razotkrili i raskrinkali do kraja. Kao Scooby-Doo. Samo meni nije jasno. Jer bi vi pričali o tim ekstremistima da oni nisu planirali u eter kritizirati vas? Jer bi oni u eter govorili o svojim nasilnim namjerama rušenja ustavnog poretka ili bi pričali o tome da ste vi, ne znam, loš premijer, da uništavate hrvatskog sinagogica? Ili još bolje, da su ti isti, recimo, nasilni namjernici, protuustavno nastrojeni protiv oporbe, pa da u eter idu pričati kako bi trebalo rušiti neku drugu, ne HDZ-ovu vladu. I kako ste vi, baš kao premijer, super. Jel bi onda isto bili ekstremisti? Jel bi se ih onda i njih pozivalo u DORH i upozoravalo javnost? I zamislite da tek neki donese plinsku bocu. Tako da ne znam je li to bolje kazniti Jagoda Manice Martinović ili mjestom potpredsjednika vlade i ministra branitelja, ali ono što mi je najmanje jasno, kaže premijer, nakon što je on izjavio da su ekstremisti na traktorima, to da su prosvjednici nestali. Prosvjedi su nestali. Mislim, na početku smo ono gledali svinjogojice koji su pobunjeni kako čekaju potpis ministrice, koja na sve pristala. Šta onda istina? Da su dobili sve što su tražili ili ih je uništilo to da im je premijer svojim prozivkom poništio prosvjed? Uništio ga. Ali zašto? Što je prosvjed traktorista, prosvjed ekstremista? I sad oni idu doma, pušteni da slobodno se kreću, za razliku od svinja. Mislim, ovo sve zvuči grozno. Dakle, radi se o politički motiviranom prosvjedu koji nije imao cilj spasiti svinjogojstvo, kolinje i kule, nego, kako kaže premijer, čim su ih razotkrili, prosvjedi su nestali.
Ja sam mislio, ajde barem, došli tamo ljudi zbog novca, kao, ali ne, ne, Hrvatsku od ekstremizma, vidite, spasio je premijer koji se derao, vuk, vuk, mahao znanjem SOA-e, pokazivao novinarima, otkazivao intervjue. I eto, to je to. Dakle, ovo je najdosadniji Die Hard ikad. Jel nas to sad očekuje sve o izbornoj godini, ha? Hrpa ekstremista, SOA praćenja, prosvjeda koji nestaju i političkih manevara. Mislim, jedva čekam, evo, neka akcija krene. Napisala je da ju je Šeks vrijeđao na osobnoj razini uz citat njegovih navodnih riječi da je on mnoge osobno ušutkao i ubio. Na njezino pitanje je li se time hvali, odgovorio je, piše Krišto, da je ponosan na to. Osobno ubio. Kao golim rukama. Kao golim rukama ih je sve ubio. Osobno, ponosan na to. Mislim, kao, šta kao, kao Vladimir Šeks je kao John Wick. Evo, ja nisam očekivao osobno, mislim. Paš da je sad mnoge ubio osobno, to nisam znao, osobno. Kao gledao im u oči, dok nestaje svjetlost, uz soundtrack Novog vala, pričao vam tome. Jer volite vi Jasenka Horu i Prljavo kazalište? Mislim, njihovi raniji radovi bili su malo previše New Wave za moj ukus, ali kad je izašao album Heroj ulice 81. Mislim da su zaista pronašli svoj izričaj. Kako komercijalno, tako i umjetnički. Cijeli album ima onu jasni, onaj čisti zvuk i novu sjajnu dozu neprikosnove, neprofesionalnosti, koje zaista daje pjesmama veliki poticaj. Dakle, on je uspoređivan sa Štulićem, ali mislim da Hora ipak ima puno gorči, cinični smisao za humor. 88. je Hora izbacio album Zaustavite zemlju. Mislim, njihov najuspješniji album, mislim da je njihovo nedvojbeno remek djelo Moje majci, pjesma tako zarazna da većina ljudi vjerojatno ne sluša tekst. A trebali bi, jer nije samo u užicima konformizma i važnosti trendova, već je i osobna izjava o samom bendu. Hej, Pavao! Dobar dan, predstavnici Sedme sile, moj šef, a uskoro i vaš. Pavao Vujnovac, zadužio mi je da vama miševima objasnim kako će to preuzet Fortenovu. Zašto sam nije došao objasniti? Puno je tanjur, pa sam zato ja tu. Dakle, plan je apsorbirat Fortenovu. Kako? Mislim, kako apsorbirati? Tako ono, proždrijet je čitavu s malo majoneze. Koja će curiti zvijezde koju će prvu progutat. Mislim, konkretno molim vas, kako proždiranje? Pa konkretno sam rekao! Gospodin Vujnovac doslovno će požderat Fortenovu. Počet će s dugovima Rusima i malim dobavljačima. Žderat će vrijednosne papire i dionice. A s osobitim zadovoljstvom će gutat dioničare i velike i male. Šta, neka šala? Ej, a jesi ti glup, a? Šta misliš da se Vujnovac obogatio dijeleći pare svakom koji ispruži ruke, a? A? Pa daš mu mali prst, ono ti požere čitavu ruku, budala si! Kao i svako ko se bude protivio ovom preuzimanju. Ruski bankari, ako budu prigovarali, nestaće. Poješće ih. Ali ne mrak, nego Vujnovac. Čovjek jede svoje probleme. Neko će reći da to nije baš zdravo, ali pitajte one koji su pojedeni. Aha. Da, imputirali ste Vujnovcu onog Vrdoljaka, a? Jel vidio ko skoro Vrdoljaka? E nije, a? E pa nema ga, pojeden je, a? Vaso Brkić posudio pare od Vujnovca za HDZ, a? A gdje je taj Vaso danas? Nema ga! A zašto ga nema? Pa odavno je probavljen, ostalo samo govno od onog čopasnog čovjeka. Vi očekujete od nas da mi ovo što sve prenesemo javnosti. Radite što hoćete dok možete. Gospodin Vujnovac vam je svima ispod vaših stolica zalijepio soljenku. Tako da počnite se lagano soliti i pripremati da će i vas sve uskoro proždjeti. Ja, jesam vas plombirao s ovim, a? E, moj novac. Pavle Vujnovac. Za vas, kmetovi. Za prijatelje, novac. Kad smo kod novca, najveći proračun ikad imamo. Ikad. Isuse Bože. I to tko? Svi. Dakle, Split ima najveći, Bjelovar ima najveći. Mislim, cijela Hrvatska ima najveći proračun. Mislim, kako se puni proračun? Sigurno se puni razvijenom industrijom, moćnim tržištem, bogatim poduzetnicima, inovatorima, trgovcima, obrtnicima. Zato je najveći.
Ne zato jer imamo rekordnu inflaciju, preko rekordnih cijena ide PDV koji onda tako ruši rekorde, kojima sve to vlast može pohvaliti, ali eto, nikad nije sad baš nešto više novaca stvorila, pa će onda podijeliti sirotinji. Mislim, za koju nitko nije ni siguran kako je samo uopće postala još uvijek sirotinja. Mislim, ej sirotinjo, i Bogu si teška. Ha? To je poslovica kod našeg naroda. Dakle, alfu i omegu svemira mučiš koliko si teška. Prestani! Ali naš premijer, eto, ipak je on jači od Boga, pa taj PDV koji je uzeo i od Vujnovca i Prosjaka jednako, sad nam poklanja nazad. Ministar Beroš obećava da će se do kraja ove godine liste smanjiti sa 400 na 270 dana čekanja. Sad ćete u bolnici čekati samo 270 dana. Čovjek za to vrijeme stigne doktorirati ekonomiju u Osijeku. Evo, toliko dugo čekaš da moraš prijaviti policiji promjenu prebivališta. Dakle, iskreno poklonjenom, dakle, poklonu se ne gleda u zube, jer zube isto morate čekati. Evo, šta još? Imamo još neki nikad veći proračun, još nikad veći dar. Raspravljena je izmjena i dopune Zakona o hrvatskim braniteljima kojim se povećavaju prava branitelja. Između ostalog, izmjena zakona omogućit će pripadnicima HVO-a da dobiju invalidnine. Upravo su tužbe veterana HVO-a posvađale ministra hrvatskih branitelja Tomu Medveda i njegova prethodnika Freda Matića, koji je ustvrdio kako bi tužbe veterana HVO-a, kojih je do sredine studenog usvojeno 195, mogle proračun koštati milijardu eura. Tužbe veterana HVO-a, HVO kao Hrvatsko vijeće obrane, koje je bilo oružana snaga i najviše izvršno i upravno tijelo Hrvatske Republike Herceg Bosne. Wink, wink. Milijardu eura bi nas to moglo koštati. Milijardu eura! No ne sa novim zakonom koji će im nadoknaditi sva prava. Dakle, tvrdi naravno državni tajnik Ministarstva hrvatskih branitelja Darko Nekić kako nije istina da se ove zakonske izmjene mogu povezati s tim tužbama. Nego evo, svi branitelji dobivaju sad malo više. Ali prije nego što se naljutite, kažu da dosta toga ide gore invalidima, ide gore u mirovine, ide gore u smještaj za bolesne i same. Drugim riječima, teško je i braniteljima. A zašto im je teško? Vjerujem da se svi dobro sjećaju svog onog omalovažavanja koje su od strane tadašnjeg ministra bila usmjerena prema hrvatskim braniteljima. I danas isti taj bivši ministar ima amneziju, zaboravio je koliku štetu je učinio prema hrvatskim braniteljima i stradalnicima Domovinskog rata i umjesto da pruži iskrenu ispriku hrvatskim braniteljima zbog svog nečinjenja ili ustrajnog pokušaja poniženja hrvatskih branitelja, isti taj Predrag Matić danas traži ispriku od predsjednika vlade Andreja Plenkovića. Dakle, teško im je zbog ponižavanja od strane vlasti. Koja nije HDZ? Branitelj Fred Matić je učinio štetu braniteljima i stradalnicima rata. Dakle, i mrcima. Kako? On im je pokrao tvornice kad su se vratili raditi. On je omogućio predatorskom organiziranom kriminalu da učine od ljudi ovisnike, da ispakiraju šupe. On je isto pokrao mirovine, isto je uništio zdravstvo. On je taj koji je na njihovim grobovima dogovarao daljnje krađe. Težak položaj hrvatskih branitelja nije sigurno nastao zbog neke sveopće proždrljivosti HDZ-a, nego zato jer umjesto da se ispriča, Fred Matić proziva Plenkovića. E, to je ratni zločin. A Medved, koji je jedva preživio to ponižavanje od Matića, mislim da nije postao ministar i potpredsjednik vlade kao šatorski aktivist, on bi još uvijek bio zgrožen. I naravno, sva ta dodatna prava nije odmah dao, nego se čekala izborna godina. Zaključujemo, rezultat je Matić Krampus, a Sveti Nikola je naš ministar Medved. Pa vi birajte. Branimir Glavaš, prvostupanjski osuđeni ratni zločinac na produženom boravku u Bosni i Hercegovini, javio se otvorenom molbom za čelno mjesto šefa Coca-Cola Hrvatska. U molbi je istaknuo svoje zapovjedne vještine, kako u rukovođenju velikim timom, tako i malim ilegalnim timovima sa paralelnom linijom zapovijedanja. Pohvalio je svoju sposobnost za uklanjanje konkurencije. Od prijedloga za budućnost Coca-Cola Hrvatska istakao je smanjivanje udjela šećera, kao i pH vrijednosti svih proizvoda.
napada. Nažalost, Branimira Glavaša u upravi tvrtke nisu njegovu molbu mogli uzeti u obzir jer nije mogao priložiti potvrdu o nekažnjavanju. Da je nekim slučajem trenutno u zatvoru i pravomoćno osuđen, mogao bi prema hrvatskim zakonima priložiti tu potvrdu. Glavaša to nije obeshrabrilo, pa će pokušati u kiseljaku sa Sky Callom. Hrvatske ceste započele su u Vukovarsko-srijemskoj županiji s pilot projektom postavljanja prometnih znakova koji upozoravaju na opasnost od HDZ-ovaca u prometu. Nakon nemilih događaja s ministrom Banožićem, ministricom Žalac te županom Dekanićem, iz Hrvatskih cesta su u suradnji s MUP-om odlučili pojačati pozornost vozača na opasnost od članova HDZ-a u prometu. Znakove su postavili blizu svih središnjica stranke, kao i kod neslužbenih okupljališta poput lokalnih gostionica i lovačkih kuća. Iz glavne središnjice HDZ-a u Zagrebu nije bilo komentara, ali je zato mladež HDZ-a poručila hrvatskoj javnosti: poštujte naše znakove! Predstavnici svinjske populacije u Hrvatskoj obratili su se javnosti u otvorenom pismu povodom 29. studenog, nekadašnjeg dana Republike Jugoslavije, ali i dana kada su ljudi često imali svinjokolje u bivšoj državi. Pismo pod naslovom "U Jugoslaviji je bilo bolje" upozorava kako je za vrijeme Jugoslavije populacija svinja bila puno veća nego danas u Hrvatskoj. Zašto Hrvati mrze svinje, a katolici su, nisu muslimani, pitaju se svinje. Osim toga, žale za vremenima kad se znalo da je 29. studenog dan za metak za sve utovljene svinje, a ne danas kad hara afrička kuga pa se svinje ubija svaki dan, bile zdrave ili bolesne, mršave ili utovljene, stare ili mlade, i to ne da posluže kao hrana, nego da završe u spalionicama ministra vanjskih poslova. Na naše pitanje hrvatskim suverenistima o žalu za Jugoslavijom iskazanom u ovom pismu, rekli su da sve te jugoslavenčine treba poklati. Nisu se predomislili oko tog svojeg komentara, ni kad smo im rekli da pismo zapravo potpisuju hrvatske svinje, a ne ljudi. Seizmolozi iz istočnog Timora, Laosa, Vijetnama, Kambodže, istočnog Pakistana, Argentine i Čilea zapazili su neobična podrhtavanja tla koja su se događala u tim zemljama 30. studenog ujutro. I to točno kako je svitalo u pojedinoj tih država, javljali su se mikropotresi. Prvotno zbunjeni seizmolozi nisu se nikad susreli s potresima koji prate svitanje, no ubrzo su shvatili da to građani od svake od tih država skaču od sreće to jutro kad su saznali da je umro Henry Kissinger. Čovjek koji je čitavog života radio na smrti milijuna ljudi i svih tih potresom pogođenih država. Srećom za sva njegova zlodjela, svijet mu se narugao Nobelovom nagradom za mir. Jennifer Lee, jedna od scenaristica novog Disneyovog animiranog filma Želja, otkrila je da je glavna inspiracija za negativca u filmu Čarobnjaka Magnifika bio hrvatski premijer Andrej Plenković. To napuhano držanje i savršenu frizuru pokušali su što vjernije prenijeti u animaciju, ali da ne budu preslični, Magnifiku su dodali koziju bradicu. Dakako, Lee se poslužila s prijevodima Plenkovićevih presica i aktualnih satova u Saboru kako bi kreirala osobnost čarobnjaka koji tobože čuva želje svojih stanovnika, a zapravo ih iskorištava za povećanje vlastite moći. Dodajmo i da je Plenkovićeva vječita razočaranost s medijima i percepcijama u javnosti bila inspiracija za naslovnu pjesmu koju pjeva Magnifico, a naslovio je "I to mi je hvala". Nešto o čemu se već godinama raspravlja među fizičarima, a jako je popularno u stripovima i filmskim ekranizacijama istih, konačno je potvrđeno od znanstvenika s instituta Franjo Arapović. Riječ je o multiverzumu, a naši domaći fizičari dokazali su njegovo postojanje. I to na primjeru dva teksta koji su isti dan izašli u hrvatskim medijima, a tiču se Rimčevih robotaksija. Jedan tekst na jednom portalu tvrdi kako se na projektu robotaksija ne radi ništa 2 godine i da nemaju prototip. Na drugom portalu isti dan izlazi tekst po kojem robotaksiji samo što nisu i prototip će od iduće godine na ulici Zagreba. Kako je nemoguće da oba teksta mogu imati tako suprotne činjenice i zaključke, teorijski fizičari s Franja Rapovića tvrde kako smo svjedočili dokazu multiverzuma, to jest da je vijest iz jednog svemira, paralelnog i sličnog našem, probila se u naš svemir. E sad,
koji svemir je naš, a koji njihov, to još ne znamo. No ako se prototip robotaksija pojavi ili ne pojavi, znaćemo koja vijest je uljez u našoj savršenoj stvarnosti. U američkim medijima jako je odjeknula vijest da je Joe Biden, koji se posljednjih dana pojavljuje u javnosti, zapravo voštana figura iz muzeja Madame Tussauds. U Bidenovom kabinetu su zbog loših predizbornih anketa odlučili u javnost izvesti voštanog Joe Bidena jer izgleda puno življe i manje balzamirano. S druge strane, pravi Biden stoji na mjestu gdje je nekad stajala njegova figura, ne miče se i dezorijentiran je. Posjetitelji muzeja su se jako brzo nakon njegovog dolaska počeli žaliti upravi muzeja da je ovaj pravi Biden jako loše kvalitete izrade i da jedva sliči na Joe Bidena. Nakon izlaska Zorana Pripuza iz istražnog zatvora došlo do neobičnog susreta sa sucem istrage. Naime, sudac se ispričavao spomenutom kontroverznom biznismenu, govorio mu da je riječ o nesporazumu i da čim je shvatio o kome je riječ, da je potpisao puštanje na slobodu. Zatim je iz sudačke halje izvukao pištolj, stavio ga sam sebi u usta, grgljajući cijev, prijetio je sam sebi i govorio: "Jel znaš ti, budalo, kog si strpao u zatvor? Jel znaš ti tko je on?" I kao da to nije bilo dosta, izvukao i pajser i pred Pripuzom si polomio koljeno gore nego Jan Štih. Nakon toga pokušao je ubaciti se u prtljažnik BMW-a koji je došao po Pripuza, no bio je zaključen. Pripuz je neimpresioniran samo sjeo automobil i uputio se prema Zagrebu, dok je na parkingu u suzama ostao sudac i vikao: "Jel u redu, gospodine Pripuz?" Bog je odlučio pokvariti slavlje svima koji slave Kissingerovu smrt, te je na onaj svijet poslao dan kasnije Shona McGovana iz grupe Pogues. Revoltiran pretjeranim slavljem i upornim zanovjetanjem svojih stvorenja, koja propituju zašto je dozvolio da maskota genocida doživi stotu, Bog je odlučio, što i uvijek radi u takvim situacijama, uzima nam prerano sjajne umjetnike i ljude. Stoga, ako molite za što raniju smrt Vladimira Šeksa, razmislite, mogli bi ostati bez Gorana Bareta. Otišao nam je Barbarić. Da, da. Čovjek koji je imao osmijeh od jednog centa, napustio je čelo HEP-a. DORH se očigledno bavi čovjekom koji mirno ruši ustavni poredak, umjesto da se bavi onima koji to rade nasilno. No tu smo gdje jesmo, eto. I ne bavi se naravno DORH ni prodajom plina za cent našem Pavlu Novcu, nego ilegalnim vilama na moru. Jer, mislim, svi znamo na kraju što je s tim. Jel da? Obećao nam je javi premijer. Imamo li kakve nove informacije koje biste možda htjeli podijeliti? Ne, nemamo. Dugo sad već traje to, nekoliko mjeseci? No, nemamo ništa novo. Vas ćemo i vašeg kolegu prve obavijestiti. Evo, to nam je drago, ali možete li obavijestiti javnost budući da je to informacija od javnog interesa? Da, možemo. Kad možemo očekivati odgovore? Prvi ćete vi znati. A onda sinoć preokret. To je sve raspravljeno ovo ljeto. Kad smo je li završena interna analiza koju ste najavili? Sve smo odgovorili ovo ljeto. Izvolite, imate li još nešto? Koji su odgovori, ako možemo to ponoviti? Odgovorili smo to, imate na videu cijelu sjednicu Sabora. Kakav europejac. Ne, čekajte, ne, ispravno se kaže europajac, tako je. Kakav europajac. Dakle, već imate od prije 4 mjeseca u onom Saboru, kad ste svi bili na moru, tad smo sve objasnili. Šta? Zašto? Zašto nitko ništa nije kriv, a? Sve smo tad fino lijepo objasnili. Kada malo bolje pogledate uredbu. U uredbi nigdje ne piše da se isključivo mora prodavati ovim kupcima. Jednako kao što piše da se plin može koristiti za javnu potrebu kupaca iz kategorije kućanstvo. Što znači da se može od toga proizvoditi i električna energija. Čisto da vi znate. Tko je meni to trebao sugerirati? Onaj tko je odgovoran za vođenje poslova društva, a to je uprava koja treba štititi interes. Gledajte, ministar naravno ima pravo na svoje mišljenje. Tako je, tad smo vam već objasnili da ministar ima mišljenje da je kriv Barbarić. A Barbarić ima mišljenje da je kriv Filipović. I sve bi to bilo u redu, ma čak i ta ilegalna izgradnja da nije, eto, izborna godina. Vidite, Plenković je do sada puno puta govorio, nema pravomoćne presude, to sve nevini ljudi. Dakle, Barbarić je, dok god ima mogućnost žalbe, nevin čovjek. Tako da vam je zaista premijer objasnio i taj Sabor, kao što vam objašnjava svaki dan. Dok si nevin, si u HDZ-u, nevezano koliko procesa postojalo. A kad si kriv, nikad nisi bio u HDZ-u. Tako će jednog dana na pitanje za presudu Barbariću izjaviti:
taj čovjek već 4 godine nije direktor HEP-a. Ako nemate tu informaciju, dakle, premijer je nervozan. Iako nema nikakvo pravo na to. Premijer gubi ministra i suradnike, dok drugi gube života. Vukovarsko-srijemska policija potvrdila je da je protiv bivšeg ministra obrane Banožića podnijela kaznenu prijavu zbog izazivanja prometne nesreće od prije gotovo mjesec dana, a u kojoj je poginuo 40-godišnji vozač. Kaznena prijava podnesena je 1. prosinca nakon dovršenog kriminalističkog istraživanja Općinskom državnom odvjetništvu u Vukovaru. Banožića se sumnjiči za kršenje 3 točaka kaznenog zakona. Prijavljen je za kazneno djelo počinjeno iz nehaja, te mu prijeti kazna zatvora od 1 do 8 godina. Ma tko je taj Banožić, a? On će jednog dana 4 godine ne biti ministar, ako nemate tu informaciju. Ali da, svi oko premijera su u procesima kao velike bube, a izborna godina. Premijer je nervozan. Ne zato jer mu je preskupa hrana, zato jer mu kolju svinje ili zato jer mora čekati 270 dana na doktora. Ne, premijer je nervozan zato jer bi mogao ne dobiti na izborima. To je tek tragedija. Ajde još da vam neko iz obitelji ubije ministar, ali ubiti premijeru, premijersku karijeru, e to je tuga. I dolazi izborna godina i njegova horda spremna je još jače rušiti ustavni poredak. Javnost od trenutka prometne nesreće pa sve do danas nije bila izvještavana o fazama postupka protiv Marija Banožića. Komentirao je to danas predsjednik Republike Zoran Milanović. Pa vidite šta se događa kad je postupak tajan. To je ovo zbog čega bi Plenković hapsio. Onda imate ovo što ste vi nazvali nejasnim i netransparentnim. To vam je to. Dakle, to treba biti što je moguće transparentnije jer se radi o ekstremnim ovlastima nekih državnih tijela, ovlastima da uhičuju, hapse, privode, podižu optužnice, to je diš veće vlasti od toga u demokratskom društvu. I zato to mora biti viđeno i zato je tajnost postupka jedna opasna glupost. Ukinuto je u vrijeme mog mandata, odnosno mandata moje većine u parlamentu i proglašen je nejavnim. Tako je, da. Tajni je postupak. I bit će kažnjeni oni koji s tim izlaze u javnost. Osim naravno ako izlazite u javnost s time tko je ekstremist. Da ste kojim slučajem rekli da Banožić nasilno ruši ustavni poredak i prozvali DORH i policiju, onda je to u redu. Ali ako policija sakriva informacije o Banožiću koji samo nasilno ruši život, onda je to u redu. Koliko smo dobili evo darova za Svetog Nikolu, bojim se što bi sve moglo biti za Božić. Mislim, mi satiričari se ne brinemo, jer premijer je nervozan. Sljedeća je super izborna godina, imat ćemo i parlamentarne i predsjedničke i europske izbore. A kako stvari stoje, ljudi bi možda mogli malo izaći na izbore. Evo, mislim, inače i zaboli i sjede u kafićima, ali kava je poskupila. Hrvatski građani zainteresiraniji su za europske izbore no što su bili. To pokazuje istraživanje Eurobarometar koje je predstavio Ured Europskog parlamenta u Zagrebu za izbore koji će biti održani sljedećega lipnja. Zainteresirano je 57% Hrvata, što je identično prosjeku u cijeloj EU, više od 46%. Dakle, bilo ih je zainteresirano 2019. 11% bodova, više je to ove godine. Na izbore bi izašlo 53% Hrvata, 68% birača u EU. 11% više, evo, dobrodošli. Dobrodošli u klub, građani. Kako bi rekli stari Grci, više niste idioti. Bravo. I znam, nema se za koga glasat, ali europski izbori, hej, mi smo tamo poslali i Sinčića, i Kolakušića, i punimo institucije Šuicom i Tenom Mišetić. Mislim, parlamentarni su onako naši domaći, sa saborski, to je aperitiv. I onda krkneš europske. I znam, svi misle da Plenković ima rezervni plan, otići će on u Europu, ali naš europajac nije pravi europljanin. Vidite, svi ti tečajevi stranih jezika i ukradeni parfemi koje mu je poklonio Pavić nisu dovoljni da se pokrije baš sa taj neki malo balkanski, necivilizirani, plemenski pedigre ovog barbarina. Čak i ako se dogodi da tamo on ode, iste gluposti i prazne fraze će prodavati. I zato, na europskim izborima, glasite za nas, mi ćemo se kandidirati, evo vi dajte glas, a nek časti Evropa, kao i kod Žalac. Prvi glas već imamo. Poruka za građane. Sretan imendan Borni Soru. Nikola mu je krsno ime, kao neki Srbin. Da je naš, bilo bi mu križno ime. Želim vas pozvati da u što većem broju izađete na izbore.
da na europskim izborima glasate za Domagoja i Bornu, da prestanu kritizirati sve što je hrvatsko i počnu kritizirati sve što je europsko. Sad je tamo Ladislav Ilčić, to je onaj koji se boji svojih genitalija. Pokažite Europi da se vi ne bojite svojih genitalija. Nek hrvatska satira pokaže našu ljubav prema genitalijama. Amen. Ljudi su jako oštećeni ovom velikom euroinflacijskom pljačkom 2023. godine. Jako duševno pate, stres ubija, a nema ništa stresnije nego kad te zlostavlja se i krade. Mislim, okej, osim naravno kad te se ubija i mlati. 3 godine, to je rok u kojemu Hrvatska mora provesti niz od 17 rodnih politika i strategija. GREVIO, tijelo za nadzor provedbe Istanbulske konvencije, ponudio je Hrvatskoj 68 točaka koje bi trebalo provesti, ali kao alarmantne i hitne promjene posebno je odredio njih 17. Pa da, radi se o preporukama koje se odnose zapravo za problematiku vezanu za institucije koje postupaju u slučajima obiteljskog nasilja i nasilja nad ženama, a uočeno je da zapravo štekaju na svim institucijama. Kad je neka grupa pod stresom, kao što smo mi u Hrvatskoj, znači da su žene iz te skupine pod još većim stresom. I protivnici Istanbulske konvencije se onda nisu uopće trebali uzrujavati. Vidite da je naše institucije uopće ne provode. Rekli smo da je samoća u poznim godinama opasna. Vidite, sad su upravo ubacili ovaj braniteljski zakon, ali većinom su žene one koje pate u Hrvatskoj od samoće, ali nisu većinom braniteljice. S obzirom kako institucije tretiraju nasilje nad ženama, možda samoća baš i nije najgora stvar. No, moram primijetiti kako, eto, svi nose neke poklone, a nijedan od tih likova nije žena, ha? Šta, baka Mraz je ostala u kuhinji? Ostaće doma ona na sjevernom polu. I što je biskup Sveti Nikola, kao ajde, on je biskup, on je s kampusom u vezi. I djetešce Isus, koje nosi poklone. Što on je kao mami isto rekao, ostani doma, čuvaj ognjište. Očekivati je uz takvo tisućljetno ignoriranje da se malo razvije kultura zlostavljanja. A kad je situacija teška, povećava se zlostavljanje svih. Andrija, 25 godina, radi u Zetu kao vozač autobusa. Ovo su posljedice napada skupine huligana na njega prije 8 dana. Došli su 4 huligana, imali su kapuljače na sebi i tu samo oči si ih vidio. I ono, veli, daj paru. Ja velim, ono, koju paru nisam se stigao ni snaći, već me udario tu šakom u oko. Pao sam dolje i onda sam me još dobro ih cipelarili. U utorak su napadnuta još dvojica Andrijinih kolega. Dok su pregledavali vozilo, trojica mladića napali su ih s leđa. Vozaču autobusa slomljen je prst, ima ozljedu na ruci i leđima, dok je otpremnik lakše ozlijeđen. Ekstremne skupine. Imamo ih sve više i više. Gaze ljude, tuku ljude, zlostavljaju žene i stvari su sve gore i gore. No njima premijer neće, jer takvi ne prosvjeduju protiv njega. Mislim, možda je došlo vrijeme za vlast koju svi ekstremisti smetaju, a ne vlast koja im daje da vodi državu. Tako da sve najbolje ove blagdane, budite dobri jedni prema drugima, jer institucije ne rade svoj posao. Laku noć.